Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 7. Druge šanse i još bogatije kolo s dobicima i dalje čekaju na vas u našem studiju. Vrtnjom naše kola sada možete osvojiti sve do 100.000 eura. I zato čuvajte svoje potvrde u uplati, jer i ako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate novu priliku za osvajanje novih vrijednih dobitaka. A sada pogledajmo uplate ovo kola. U ovom 62. kolu jackpot sedmica iznosi 1.000.000 eura. A u igri Joker u 185. kolu jackpot je 62.741 euro i 31 cent. Napominjemo kako dobitak 6+1 iznosi 50.000 eura. A od sada odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. A sada pogledajmo koji su nam to Joker brojevi izvučeni večeras. Prvi izvučeni broj je 6. Zatim 5, 0, 6, 5, 9. Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 6, 5, 0, 6, 5, 9. Iskrene čestitke sretnom dobitniku iz Labina. Na osvojenom dobitku 6+1, Loto 7, u vrijednosti čak od 50.000 eura. Sretno svim igračima. A evo nam i prvog broja večeras, 23. Osam. Dvadeset šest. 17, 2, 32, 33, 3. I dopunski broj nam je 29. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 2, 8, 17, 23, 26, 32, 33 i dopunski broj nam je 29. Vrijeme je za poruke Hrvatske lutrije. Uključi se u nagradnu igru Hrvatske lutrije. Igraj za 3 eura i osvoji nagrade svaki dan. A 50.000 eura čekate u finalnom izvlačenju. Hrvatska lutrija. Dodir sreće. Odigraj srećku u Parkovi Hrvatske i osvoji do 100.000 eura. Kupnjom srećke doniraš za očuvanje parkova prirode i nacionalnih parkova Hrvatske. Srećka za tebe, srećka za prirodu. Hrvatska lutrija. Šta je? Nadaš se da će sve fulat? Pogodio ili ne, dobitno je. Igraj svaki dan, za sve ili ništa. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Slijede dobici ovo kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nam nije pogođena kao ni 6+1, ali zato su nam tu ostali dobici. U ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je u Matuljima na adresi Kastavska broj 19 na prodanom mjestu Hrvatske lutrije. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima, a evo što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu u igri Joker igramo za jackpot u vrijednosti od 90.000 eura, dobitak 6+1 nam je 50.000 eura, a sedmica je 1.000.000 eura.
Za igre ljetnu nagradnu igru Hrvatske lutrije. Od igre za 3 eura prijavi se i usvaja dnevne nagrade. A u završnom izvlačenju očekujete čak 50.000 eura. Više informacija možete pronaći na lutrija.hr. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Ugodan vam nastavak večeri. Poštovani gledatelji, u ovom 62. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 2, 8, 17, 23, 26, 32, 33 i dopunski broj je 29. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 90.000 eura, 6 plus 1 je 50.000 eura, a sedmica je 1.000.000 eura. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima. Dragi gledatelji, ugodan vam nastavak večeri.